Hipnoza je prirodno stanje naše svijesti u kojem se uglavnom osjećamo ugodno i opušteno. Obilježava je stanje transa, odnosno stanje promjenjive svijesti kada se naša koncentracija usmjerava prema podsvjesnim zbivanjima na koje inače ne obraćamo pažnju. Više o ovoj oblasti saznaćemo od hipnoterapeuta Darka Trajkovića. Možemo reći da je to prirodno stanje uma koje mi doživljavamo svaki dan, na primjer kad čitamo knjigu, kada gledamo TV, slušamo muziku. To je stanje maksimalne pažnje, maksimalne koncentracije na neku ideju, stvar ili pojavu. Kada je riječ o hipnozi, ljudi često nisu sigurni mogu li joj se podvrgnuti, a kada se odluče, najčešće dolaze zbog sljedećih problema. Klijenti najčešće dolaze zbog problema ovisnosti, kao što su cigarete, alkohol, neke droge, kocka, zatim tu je nesanica, impotencija, preuranjena ejakulacija. Sportisti dolaze za pripremu za takmičenja, otklanjanje strahova, fobija, anksioznosti, povećanje samopouzdanja i sl. Korištenje hipnoze ne predstavlja opasnost, niti su zabilježeni slučajevi u kojima je osoba ostala u transu ili je bila natjerana da učini nešto protiv svoje volje. A hipnoza sama po sebi nije opasna. To isto kao vožnja automobila. Znači, nije do automobila, već do vozača. I 9 godina, koliko ja već praktično radim hipnoterapiju sa klijentima, nikad do sad nije bila ni jedna negativna posljedica hipnoze. Međutim, ukoliko osoba koja koristi hipnozu je nestručna, mogu da budu. Tako da je važno za svakoga da uvijek ide kod osobe koja je stručna i koja poštuje određene etičke principe. Hipnoza nije trik, niti graniči s paranormalnim aktivnostima koje su namijenjene iskorištavanju pojedinaca. Riječ je o terapeutskom postupku koji bi mogao biti aspekt normalnog ljudskog ponašanja. Danas u hipnoterapiji postoji jako dosta tih različitih oblika i pravaca. Postoji klasična, tradicionalna hipnoza koja najviše koristi upotrebu sugestija. Da se putem pozitivnih sugestija i afirmacija kod klijenta kreiraju promjene. Postoji neurolingvistička hipnoterapija, NLP, sad da ne ulazim u detalje. Dalje postoji regresivna hipnoza gdje klijenta nakon što ubacimo u stanje transa, radimo regresiju u djetinjstvo ili neki događaj u prošlosti i tražimo uzrok nekog negativnog stanja. Zatim postoji forenzička hipnoza koja se koristi u kriminalistici prilikom krivičnog postupka da se utvrde neke informacije koje nedostaju. Postoji scenska ili binska hipnoza koju koriste scenski hipnotizeri, ona služi više za zabavu. Postoji konverzaciona hipnoza ili persuazija koja je prisutna u svakodnevnom životu. Kako se ljudi poslije hipnoze osjećaju? Pa većina ljudi kad upitam nakon hipnoterapije da li su ikad u životu, kad su se zadnji put tako opustili, većina ih kaže da nikad nisu. Ljudi se osjećaju jako, jako, jako opušteno, jako regenerisano, obnovljeno. Često puta kažu da je to masaža duše. Hipnoza neće uspjeti kod osoba koje se boje, odnosno osjećaju strah. Kandidat za hipnozu može biti svaka osoba koja je podložna stresu i štetnom učinku stresa. Međutim, hipnoza je najdjelotvornija kod osoba koje se pokušavaju riješiti negativnih navika i obrazaca ponašanja. Da li želiš da osjetiš to predivno stanje hipnoze? Želim. Ok, imam li pravo? Da li imam tvoju dozvolu da dodijem ruku u svrhu potetnih procesa? Da. Okay. Pogledaj liniju na svom dlanu. Sada ću ja protrljati ruku i ovdje će se pojaviti ogledalo. Ti ćeš moći da se vidiš u ogledalo. Pogledaj se duboko u ogledalo. Spavaj na samo dno sna, tamo gdje je fino, toplo i sigurno. Opusti se sve dublje i dublje sa svakim tvojim izdahom. Osjećaš se fenomenalno opušteno, fenomenalno relaksirano. Što se dublje opuštaš, to se bolje osjećaš. A što se bolje osjećaš, to se više opuštaš. Sada ću brojati od 1 do 5. Kada kažem 5, ti ćeš otvoriti svoje oči. Kada otvoriš svoje oči, ti ćeš se osjećati osvježeno, ohrabreno, obnovljeno i odmoreno. Kada otvoriš svoje oči, ti ćeš se osjećati osvježeno, ohrabreno, obnovljen i odmah. 1.
pažnje na disanje. Dišeš mirno, duboko i ravnomjerno. 2. Pažnja na srce koje kuca mirno i ravnomjerno. 3. Pažnja na moj glas i okolne zvukove. 4. Pažnja na kontakt sa foteljom kojoj sjediš i osjećaj odjećeni tijelu. 5. Duboko udahni, otvori oči i protegni se. Osjećaš se odlično.